Dakle, danas smo imali prilike vidjeti dva izuzetno značajna intervjua glavne europske tužiteljice Laure Kovesi i isto tako Tamare Laptoš, koji su nedvojbeno, jasno potvrdili nadležnost EPO-a u slučaju Geodezija. I ne samo to, ono što je glavna europska tužiteljica danas jasno poručila Andreju Plenkoviću jest da je bacanje dimnih bombi, odnosno napade na tužitelje, već viđala između ostalog i u Rumunjskoj, kad je bila glavna državna odvjetnica. Nazvala je to zamagljivanjem i skretanjem pozornosti sa onoga što je ključno pitanje za sve građane, a to nije pitanje nadležnosti ovog ili onog tijela, nego je to pitanje je li došlo do krađe ili ne. Indirektno je tim rečeno da bi bilo pametnije Andreju Plenkoviću, kao i svakom nositelju vlasti, da stane u zaštitu onih koji se s kriminalom obračunavaju, umjesto da staje u zaštitu onih koji su pod istragama zbog možebitnog kriminala. A jasno je na čijoj je strani Andrej Plenković čitavo ovo vrijeme, ne samo u slučaju geodezije, odnosno slučaju geodetskog fakulteta, nego i u svim drugim slučajevima kada je svoje ministre branio, a napadao pravosudne institucije. Također, što se tiče pitanja nadležnosti, jasno je danas rečeno da ga ne može rješavati niti premijer, niti bilo koji drugi nositelj izvršne vlasti, pa niti zakonodavna vlast, već da ako ga mori pitanje nadležnosti, da se Republika Hrvatska preko za to zaduženih tijela može obratiti Europskom sudu pravde. Time je zapravo postalo jasno da je potpuno neprimjereno, a to smo mi više puta govorili, način na koji Andrej Plenković komentira istrage, komentira rad pravosudnih tijela, kada, posebno kada se radi o pitanjima političke korupcije. Naime, i to smo danas čuli, da korupcije ima svugdje, ima je u svim zemljama, ali ono po čemu Hrvatska iskače jest razina političke korupcije, odnosno one korupcije koja je povezana sa najvišim državnim dužnosnicima. Zašto je tome tako, govorili smo nedavno u Saboru. To je zato što u vladajućoj stranci korupcija nije incidentna, ona nije na razini pokojeg slučaja, ona je sistemska i traje desetljećima. I ona se neće riješiti sve dok je HDZ na vlasti iz vrlo jednostavnog razloga. A to je da HDZ ima mrežu, interesnu mrežu ljudi koji su članovi HDZ-a zbog toga da bi mogli na javne resurse stavljati svoje privatne džepove. Uključujući i novce iz EU fondova. I dokle god su blizu resursima, dotle niti će se iskorijeniti politička korupcija na razini države, niti će HDZ unutar sebe moći riješiti korupciju. Jer ona je sistemska i ona je takva od početka. Od privatizacije. Također, želimo naglasiti ovdje da smo upravo po ovim pitanjima rješavanja sukoba nadležnosti dali prijedlog zakona prije neka dva tjedna i da ide u hitnu proceduru, a to su izmjene i dopune zakona o uredu europskog tužitelja u Republici Hrvatskoj, i to na način da se da mogućnost EPO-u prava žalbe na odluku glavnog državnog odvjetništva o rješavanju sukoba nadležnosti, da onda tu žalbu u roku od 7 dana o njoj odlučuje Vrhovni sud Republike Hrvatske kao netko ko uopće nije stranka u tom postupku, i isto tako iz razloga što se Vrhovni sud Republike Hrvatske između ostalog može i direktno obratiti Europskom sudu pravde oko tog pitanja nadležnosti. E, kada bi Plenković nakon današnjih intervjua, koje je sigurno vidio i čuo, shvatio da je pogriješio, kada bi htio napraviti nešto dobro za ovu zemlju, korak u pravom smjeru da se zaista politika makne od nadzora nad pravosudnim tijelima, tada bi odlučio da će staviti u hitnu proceduru naš prijedlog zakona,
da se o njemu raspravi i glasa odmah ovaj tjedan kao zadnji tjedan ovog mandata. Evo, to bi bio jedan pokazatelj da je možda spreman, da je možda spreman napraviti zaokret u dosadašnjoj politici HDZ-a koja je bila isključivo politika napada na pravosudne institucije, podkapacitiranja pravosudnih institucija, financijski i ljudski, kako ne bi mogle vršiti funkciju koju trebaju vršiti. A zašto je to bila politika ove vlade? Čuli smo neki dan, izravno, vrlo izravno, i to je ponovio dva puta, od koalicijskog partnera Jankovića, koji je na javnoj televiziji u jednoj emisiji dva puta rekao da se sumnja unutar vlade, da DORH, USKOK, EPO, dakle tijela progona, rade, dakle, istrage oko političke korupcije i da cure informacije u javnost, ne zbog interesa javnosti, nego da su oni politički motivirani da to rade. Takva ocjena jedna je od najgorih, najtežih ocjena i napada na pravosuđe uopće. Govoriti da se rade istrage protiv kriminala samo zbog toga što je HDZ na vlasti, dakle da je to politički motivirano da bi se skinulo, dakle to je apsolutno nedopustivo. Ali Janković to nije rekao slučajno. On je imao pripremljenu čitabu koju je tamo čitao. A znamo ko priprema čitabe za HDZ i koalicijske partnere. Također, želimo ovdje naglasiti da imamo priliku u nekoliko sljedećih mjeseci, vrlo brzo, sve ovo ostaviti iza nas. Sve ovakve situacije, ove skandale, da možemo si stvoriti šansu da do 2028. godine Hrvatska bude zemlja koju se neće uspoređivati ni sa Mađarskom, ni sa Srbijom ili sa Rumunjskom u njenim najgorim danima po pitanju vladavine prava. Da do 2028. godine možemo biti zemlja u kojoj će građani imati jednako povjerenje u DORH i USKOK kao što danas imaju u EPO, kojem šalju najviše pritužbi od svih zemalja članica Europske unije. Upravo građani, jer su EPO prepoznali kao instituciju vrijednu povjerenja. To želimo napraviti od 2028. i sa domaćim hrvatskim institucijama, mada je EPO jedna od tih, ali i sa DORH-om i sa USKOK-om. Također, do 2028. godine mi možemo biti zemlja u kojoj se osnovni pravosudni postupci, o kojima ljudima ovisi život, egzistencija, osnovna statutarna pitanja, obiteljska pitanja, rješavaju u normalnim rokovima, a ne po 10, 15 ili 20 godina. I to se zaista može napraviti, a način na koji se to može napraviti je jasno opisan u izvještajima DORH-a, u izvještajima Vrhovnog suda Republike Hrvatske, pa reći ću i u programima koje su poneki kandidati za predsjednike Vrhovnih sudova predložili. Tamo je sve jasno detektirano, mjere su koje treba poduzeti odavno poznate, potrebna je samo politička volja da se to zbilja napravi. I mi možemo sebi dati šansu da zaista do 2028. budemo ta zemlja. Sve ovisi koga ćemo birati na izbori. A ja ću ponoviti. Neće se riješiti korupcija, niti će se riješiti ova razina političke korupcije dok je HDZ na vlasti, jer HDZ ima problem sistemske korupcije. I tek kad neće imati pristup resursima, barem dva mandata, tada će oni koji su u HDZ-u isključivo sa motivacijom čapanja javnog i stavljanja u privatne džepove otpasti, a ostaće oni koji možda zaista vjeruju u neku političku ideju. I to će biti prilika i da se oni transformiraju, a to je također važno, jer je važno da na političkoj sceni nemamo parlamentarne stranke u koje članstvo velikim dijelom kao motivaciju ima pristup resursima, javnim resursima. Dakle, to je nužno da bi reformirali i transformirali Hrvatsku. Evo, toliko. Ako ima pitanje, izvolite. Ajmo sad. Jesmo li čuli, dakle, nepobitno da je nadležan EPO, ili smo čuli mišljenje EPO-a da oni misle da su uvjereni da su nadležni? Ok, ono što smo čuli je da su oni uvjereni da su nadležni. Čuli smo da nisu imali problem
sa tom procjenom do sada, da su dakle u velikoj većini slučajeva bili u pravu, ali čuli smo još jednu bitnu stvar. Da nije premijer zemlje tu da ocjenjuje nadležnost. Da nije on tu da im poručuje tko je nadležan i tko nije, nego je on tu da bi osigurao da postoje funkcionirajuće institucije u ovoj zemlji koje su od njega neovisne, a koje će u slučaju da prepoznaju problem nadležnosti same se obratiti Europskom sudu pravde po tom pitanju. Evo, to je normalna i uređena zemlja u kojoj ne postavlja premisu o nadležnosti premijer, ne rješava i ne donosi konkluzije o tome, nego to rade institucije koje su za to zadužene i ja želim da smo mi takva zemlja. Evo, ja želim da smo mi takva zemlja. U kojoj premijer, kad ga pitate vi za komentar, evo, provodi se istraga protiv vaše ministrice, kaže, ako se provodi istraga, nek se provodi istraga. Ako je u cilju istrage da se suspendira ministar, ministrica jer ima pristup dokumentaciji, to ćemo napraviti. A dalje, zaista, neka samostalno rade istragu i neka kad se ona dovrši, mi ćemo onda dalje postupiti kako treba. Dakle, to treba biti odgovor premijera.